zaključak, evo, zaključak što je donesen, evo, čuli smo zapravo ti problemi koji se cijelo vrijeme spominju, ono, kontejnera, recimo, da sam govorio što naplate, ono, sad ovog, ono, puno pilot projekata, ali evo, koji je neki zaključak ovog odbora danas, tematske sjednice? Zaključak je, već za mjesec dana idemo sve vidjeti po stavkama, što je napravljeno i što nije, i kad će se napraviti, idemo to ubrzati. Zašto? Zato jer jednostavno više ne vjerujemo pričama. Ovaj grad je pun priča. Recikliraju se samo priče, ne reciklira se ono što se treba reciklirati. Ovaj grad je pun pilot projekata. Znači, u zadnjih 10 godina imamo hrpu pilot projekata, a da zaista sustavno nismo riješili niti jedan problem. Dakle, postavlja se pitanje, ima li pilota u avionu? Nemojmo vjerovati i zato što ne vjerujemo više pričama, mi želimo akciju. Želimo vidjeti po stavkama što se napravilo kad je zbrinjavanje otpada u pitanju i što se može napraviti. Prema tome, kroz mjesec dana izvješće smo zatražili od resornog gradskog ureda, imat ćemo opet sjednicu odbora za kontrole zajedno sa sjednicom zaštite okoliša i idemo vidjeti po stavkama što je napravljeno, što nije. Ako nije, zašto? Jer ne možemo vjerovati više pričama. Ne možemo reciklirati priče, u ovom gradu se mora početi reciklirati otpad.